Dobro večer svima, gdje god da se nalazite. Evo, probajte napraviti jednu malu pauzicu uz zvuk i dah. Ja sam neki dan dobila uvid, baš onako integrirala u svoje tijelo koliko je glazba, i to ne samo glazba nego i zvuk, koliko su važni u mom životu, koliko su glazba i zvuk moja medicina, koliko su glazba i zvuk zapravo moja strast, velika strast, i koliko su glazba i zvuk moj jezik ljubavi, bih rekla. Jer u posljednje vrijeme jako puno ljudi u mom nekom uskom krugu oko mene su izuzetno povezani sa glazbom i sa zvukom. I vjerovatno mi život i potvrđuje kako je uloga glazbe jako važna u mom životu i za moje vlastito iscjeljenje, i isto tako za iscjeljenje ljudi oko mene i za uživanje u životu i prepuštanje u životu. Međutim, danas nisam htjela o tome. Evo, željela sam i to podijeliti s vama, da vas potaknem da također nađete tu svoju pravu strast i tu svoju pravu medicinu, jer tada život zaista postaje čarolija. Neki dan u videu sam rekla kako se ne bojimo smrti, već da se bojimo živjeti. I nekako od kad smo i Mata i ja snimali naš 3. blog na temu straha, sam ostala sa tom rečenicom. I spoznala sam još nešto puno veće. I to sam večeras željela podijeliti s vama. Moj najveći strah s kojim sam se rodila, bih rekla čak, ili ga negdje udahnula i integrirala kao krivi program u ranom djetinjstvu, je strah od samoće. I to je zapravo strah koji mene doslovce paralizira. I ako postoji neka najgora stvar koja mi se može dogoditi na svijetu, meni to je da ostanem sama. Međutim, kad sam malo dublje uronila u to i kad sam to nekako stavila u paralelu s ovom rečenicom, ne bojimo se mi smrti, nek se mi bojimo živjeti. I kako mi je život počeo slati neke divne ljude u život koji me uistinu vole i koje ja volim, tako sam shvatila da se ja zapravo ne bojim samoće, nego da se bojim voljeti. Da se bojim voljeti i biti voljena. I da koliko god moja duša vapi za tim da voli i da bude voljena, da toliko s druge strane postoji u meni veliki strah da ću biti povrijeđena i da riskiram i da se zapravo bojim voljeti i biti voljena. I onda kad sam to povukla na druga područja života, sam vidjela, pa da, ne boje se ljudi zatvora. Ovdje pričam figurativno o zatvoru, ne znam, o kavezu svom koji si sami postavimo, nego se bojimo slobode, jer slobodan život, kao i ljubav, zahtijevaju odgovornost, zahtijevaju veliku hrabrost.
zapravo znače veliki uron i ulazak u nepoznato, a to je sve nešto što nama stvara nelagodu. Pa je lakše biti u kavezu vlastitog uma, pa je lakše bojati se smrti nego živjeti, pa je lakše bojati se samoće, biti sam i ne voljeti. Međutim, samo je prividno lakše, jer duša, živeći u kavezu, bojeći se smrti, bojeći se voljeti i biti voljena, bojeći se biti autentično svoja kakva je, ne može doživjeti stanje ispunjenosti, radosti, sreće i mira. I nekako znam da ova moja spoznaja prvi korak da taj strah i otpustim. Jer sve dok sam krivo gledala koji je to strah, da je to strah samoće, i dok nisam spoznala da se zapravo bojim voljeti i biti voljena, dotle nisam mogla to ni otpustiti iz svog života i svjesno si to dozvoliti. Tako da želim nam svima hrabrosti. Hrabrosti, povjerenja i snage da izaberemo život, da izaberemo ljubav, da izaberemo slobodu i da izaberemo autentičnost. Ljubim vas, grlim vas i volim vas gdje god jeste.